Ja sam Ivo Jelušić, kandidirao sam se za gradonačelnika Velike Gorice. Za ovaj grad, za ovu našu Goricu vezan sam već više od 30 godina. Tu su mi djeca išla u školu, tu kuću imam već više od 20 godina. I želim u ovom gradu živjeti do kraja života. Gorica je grad koja je u blizini Zagreba, najvećeg grada u Hrvatskoj, ogromnog tržišta, grada u kojem postoje svi sadržaji koje Goričani mogu koristiti jednako dostupno kao i građani iz drugih dijelova Zagreba. To je prednost Gorice. A s druge strane, u Gorici se može živjeti mirno i tiho. Iz Gorice se brže stigne do centra Zagreba nego iz nekih dijelova Zagreba. A život u Gorici može i treba biti puno ljepši. Kandidirao sam se za gradonačelnika ovog našeg grada jer zaista ga volim i vidim perspektivu u njemu. I zato što vidim da većina građana ovog grada žele promjenu, da nisu zadovoljni sa postojećim stanjem, da nisu zadovoljni kako se ovaj grad vodi. Želim dakle da u ovom gradu mogu dobiti posao oni koji su najstručniji, najsposobniji, tu mogu konkurirati svi. A ne kao do sada da u ovom gradu posao mogu dobiti samo određen broj firmi, uglavnom istih i pomno odabranih od vladajuće stranke. Predstavljajući i imenujući svoju zamjenicu, gospođu Brankicu Žugaj, odabrao sam osobu koja nije član niti jedne političke stranke, vanstranačka je, doktorica znanosti, ravnateljica Goričke gimnazije. Dakle, to što nije član stranke meni nije problem, to mi je naprotiv rješenje i to podržavam. Dakle, tako kao što sam izabrao prvu svoju suradnicu, tako ću birati svoj tim sutra i u gradskoj upravi i u trgovačkim društvima. A oni koji sada rade u gradskoj upravi ili gradskim trgovačkim društvima, koji svoj posao rade stručno, pošteno, odgovorno, ne moraju brinuti za svoju budućnost. Pružit ću im ruku i to su moji suradnici. Oni koji nisu takvi, koji su došli po nekim drugim kriterijima, nažalost, već su se diskvalificirali. Dobar gradonačelnik je, a to želim biti i nadam se da ću takav biti, je onaj koji živi sa ovim gradom, živi sa ovim ljudima, koji ih razumije njihove probleme i rješava njihove probleme. Dobar gradonačelnik je onaj koji ima temeljne ljudske vrijednosti i te svoje ljudske vrijednosti unosi u svoj posao i u svakodnevni život, a to su poštenje, iskrenost, stručnost, solidarnost i ravnopravnost. Na tim temeljima, ako radite, bez obzira koji posao da radite, radit ćete ga onako kao što ljudi očekuju i čim ljudi moraju biti zadovoljni. U ovom gradu puno toga ima nereda, nepravilnosti, nepotizma, nepoštivanja stručnosti i puno toga što nije dobro. Reda je potrebno napraviti prije svega u gradskoj upravi, u gradskim trgovačkim društvima, ali i općenito u gradu. Ovaj grad mora i može izgledati puno ljepše i uređenije samo da se malo bolje pazilo na javni novac i da nisu curili na sve strane prije svega poznatim firmama i prijateljima. Moglo se puno toga u ovom gradu napraviti, urediti i da nam život bude izgleda puno ljepše i bolje. I to će se promijeniti. Uvest ću reda. Velika Gorica ima ogromne potencijale, nažalost neiskorištene. Velika Gorica, osim što mjesto treba i može biti za ugodno življenje, može biti, ja je vidim, kao centar buduće tehnološke izvrsnosti, kao, što sam rekao, Hrvatsku silicijsku dolinu. Grad koji treba iskoristiti svoj prometni položaj, prisustvo blizine autocesta, zračne luke, grad koji ima veleučilište, a blizu je Zagrebačkog sveučilišta, treba iskoristiti da se školuju kadrovi prije svega za IT tehnologije, jer u ovom času u EU fali oko milijun stručnjaka takozvanih softveraša. Dakle, vidim Goricu kao grad u kojem na području istočnog grada gdje je predviđena poslovna zona trebamo razviti dakle jedan novi centar, centar tehnološke izvrsnosti u kojem bi pozvali sve firme koje su danas najpodobnije za najbrži razvoj, da se tu razvije u Gorici, da iskoriste dakle prometni, prostorni i geografski položaj Gorice i ono što grad pruža, da Gorica zaista postane novo središte tehnološkog razvoja. Ovaj grad i ovi građani vape za pravdom, poštenjem i dosta im je nepodopština.
Ja sam u svom dosadašnjem radu pokazao da me nije stalo do slasti i vlasti. Bio sam zamjenik gradonačelnika Zagreba gdje je puno veća vlast i slast nego što je to ovdje. Ali, kada sam vidio da se taj grad vodi u pravcu u kojem se to meni nije sviđalo, da se radi ono što nije dobro, dao sam ostavku, nisam to više htio raditi. Jer meni je važnije sebe pogledati u obraz i građane u lice nego uživati vlast i slasti koja nije zaslužena. A Goricu želim vidjeti kao grad radosnih ljudi, ljudi u kojoj će biti sretni što u njoj žive, grad koji se razvija, grad u kojem se razvija rad, rezultati njegovog rada, a ne pogodovanje i privilegije.